Dobar dan svima, dragi moji, lijepi vam pozdrav. Izgleda da je Dinamo nakon ove zadnje dvije utakmice sa Karlovcem u Karlovcu i sa Varaždinom u Maksimiru naznačio kako momčad, nadamo se, izlazi iz krize i kako nastavlja svoj put prema gore, kako je i započela u ostalom ovu sezonu i u HNL-u i u Europi. Znamo, svi već smo o tome, sam radio i vide i svi vi to već sve znate. Velika pobjeda u Karlovcu 7-0. Uvjerljiva pobjeda na Maksimiru protiv Varaždina 3-1 i nekako sve skupa mi djeluje i na terenu i onako oko terena, kako čitamo, kako čujemo i čujem iz nekih izvora. Nekako mi sve skupa djeluje puno pozitivnije, ta atmosfera je puno vedrija i ekipa više djeluje kao ekipa, kao momčad. Najbolji pokazatelj meni za to je način na koji momčad slavi golove, gdje vidimo da su igrači puno nasmijani, vedri, onako srdačni, ajmo reći, jedni prema drugima u tim proslavama, i to je ono što nam daje za pravo da sad kažemo da Dinamo napokon djeluje puno više kao momčad nego prije nekoliko kola, odnosno tjedana. Nadam se, kažem, da je ovo samo početak tog ponovnog uzleta i da će sve skupa doprinijeti tome da Dinamo ovih zadnjih 6 utakmica odradi što je bolje moguće do završetka polusezone, kombinirano naravno HNL i Europa, kako bi otišli na odmor, odnosno na božićne praznike što mirniji i što zadovoljniji i sretniji, kako mi navijači, tako i ljudi u klubu, igrači i naravno stožer. Ono što zadnjih dana puni stupce portala i općenito medija je ovaj svojevrstan zavjet šutnje koji Mario Kovačević gaji prema hrvatskim novinarima i medijima u zadnje dvije utakmice. Dakle, ne najavljuje utakmice i ne ide na presice nakon njih, daje izjave samo za Max Sport i za klubske kanale. Utakmicu u Karlovcu je najavio Miha Zajec, utakmicu sa Varaždinom najavio Sandro Bloudek. Nakon utakmice preskonferencija sa strane Dinamovog stožera nije održana, što je po meni pa i nepotrebno. Ako Mario Kovačević ne želi razgovarati za medije, onda je to mogao napraviti pomoćni trener, tako da mislim da se taj dio mogao održati za novinare koji su tamo bili i čekali izjave. A što se tiče općenito tog zavjeta šutnje, dosta medija piše o tome da je to nepotrebno, da se nepotrebno otvara rat između Dinama, odnosno trenera Kovačevića, i medija, odnosno novinara. Za mene je to malo teška riječ, rat. Mislim, to je onako, mislim da se nepotrebno potencira na takvu razinu, na razinu medijskog rata, jer nema to nikakvog rata. Za mene je rat kad metke ispaljuju dvije strane. S ove strane u ovom slučaju imamo da strana Dinama šuti, ne govori ništa prema tim medijima, samo oni pišu, stvaraju svoje teorije i svoje članke vezane na to. Tako da ja tu ne vidim nigdje rat, ali dobro razumijem šta se htjelo reći, samo je po meni terminologija loša i nepotrebna. Da li je dobro? Šta mislim? Vjerojatno nije, ali sad ja osobno da li vidim neku veliku dramu u tome što Mario Kovačević ne daje izjave za hrvatske medije, pa osobno ne vidim toliku dramu. Fokus se sa igre, sa igrača, sa svega ostalog kad je Dinamo u pitanju prebacio samo na to što Mario Kovačević ne daje izjave, i možda je to dio nekakvog smišljenog plana da se uoči ovih zadnjih 6 utakmica ovog dijela prvenstva fokus što više makne sa momčadi, da imaju što veći psihološki mir, a da se fokus kad je Dinamo u pitanju, jer na nečemu mora biti fokus jer je to Dinamo, isto je kad se radi o Hajduku, prebaci na to da Mario Kovačević ne želi dati izjave.
čija je to odluka, da li njegova, da li predsjednika uprave, predsjednika kluba Zvonimira Bobana, ne znamo. Po meni ne vjerujem da je to odluka Marija Kovačevića, ali i da je, ne vidim ništa toliko sporno u tome. Naravno da on ima obavezu to davati, naravno da će vjerojatno biti kažnjeni on i Dinamo prema pravilniku HNS-a, ali mislim da je to onako nešto što nije toliko dramatično u cijeloj toj slici i priči oko Dinama. Koji bi mogli biti razlozi? Vjerovatno, ako je odluka Marije Kovačevića, što sam rekao već da ne vjerujem, možda je neki članak u kojem se on osjetio povrijeđen, uvrijeđen, napadnut na osobnoj razini, pa je zbog toga odlučio da se neće oglašavati. Ako je odluka Zvonimira Bobana, moguće da je iz istih razloga, samo kad se radi o njemu. Ne znam da li ćemo ikad saznat, možda će nekad Boban ili Marijo Kovačević na nekim budućim istupima to objasniti, ali sve u svemu takva je situacija i takva je činjenica. Sad, prije utakmice u Francuskoj, mislim da će Marijo Kovačević morati davati izjave, jer se tu ne radi više o HNL-u i našim medijima, nego se radi o UEFA-i i isto tako i stranim medijima, gdje Dinamo ima obavezu raditi pres konferenciju pred utakmicu, tako da ćemo sigurno, ja sam siguran, čuti Marija Kovačevića prije Lila, a onda ćemo vidjeti odnosno uoči Gorice, da li se vraćamo na stari Silencio Stampa ili će Kovačević nastojati, odnosno Kovačević nastaviti govorit. Iz kluba je došlo da nema tu ništa posebno, da se nastoji održati fokus momčadi i treneru na utakmice, da nema nikakvih bojkota ili slično. A opet kažem, šta je istina ili ne, možda nekad i saznamo. Ako mene pitate osobno, ako će Dinamovi igrači, odnosno momčad Dinama i trener održati ovu razinu igre i ovu razinu fokusa i pristupa svakoj utakmici, počevši od Karlovca pa nadalje, a da pritom Marijo Kovačević više nikad ne kaže ni jednu riječ za medije, ja ću ga apsolutno podržati. Treneru, nemojte nikad više da vas čujem prije utakmice za bilo koji medij da kažete išta ako ćemo nastaviti ovako, i ako je razlog toga da momčad i vi budete što više fokusirani i motivirani za svaku utakmicu, onda vas ne želim više nikad čuti. Evo, malo šaljivo, ali stvarno, ja ne vidim neku preveliku dramu o tome. Svi su se raspisali o tome, pa sam uostalom i ja na kraju krajeva imao potrebu nešto reći na tu temu. Neću predugo duljiti, ali jednostavno mislim da se radi drama gdje možda i previše nema, ali dobro, sigurno da i novinari moraju raditi svoj posao. Neki časno, neki malo manje časno, ali Bože moj, 100 ljudi, 100 čudi. U svakom slučaju, bilo bi lijepo kad se jednom ta omerta zaustavi, bilo bi lijepo da obe strane okrenu novi list u međusobnoj komunikaciji, novinari da što manje vade stvari iz konteksta, da što manje pišu stvari koje ne stoje, koje možda nisu istina ili su onako malo izokrenuta istina, pogotovo u tim naslovima članaka bombastičnim, iako i to razumijem, živi se za klik i piše se za klik, naravno, tako da i to mi je jasno, ali evo, jednostavno, možda nije loše pokušati naći nekakav kompromis u komunikaciji međusobnoj i na tim člancima i vijestima koji idu na kraju krajeva u javnost prema van, na temelju kojih velika većina javnosti navijača stvara svoju sliku i dojam o bilo kojem klubu. Da li se radi o Dinamu, o Hajduku, o Rijeci, nebitno je. Ja govorim o Dinamu, tako da i iz ove perspektive govorim o Dinamu. Velika većina javnosti navijača stvara svoju sliku o stanju u klubu, o odnosima u klubu, o svemu, upravo preko medija i njihovih tekstova, a rekao bih najviše tih bombastičnih
naslova gdje dosta ljudi često niti ne otvore taj članak, nego vide kaos u Dinamu, u Dinamu opet kaos, ništa nam nije dobro donijela ova demokracija, potjerat Bobana i slično. Onda otvoriš taj članak, onda vidiš da je onako puno pitomiji taj članak nego sami naslov. Naravno, budu neke stvari i dalje izvađene iz konteksta i u tekstu članka, ali općenito je naslov taj koji onako prvi dojam i prvu sliku stvara. Tako da evo kažem, bilo bi dobro da kad jednom to završi da se okrene novi list i da se malo normalnije i ljudski sve to skupa održava. Jel? To je to, evo čisto mali osvrt na tu temu. Sutra ću nastojati u toku dana napraviti najavu utakmice sa Lilom u četvrtak i onda nakon utakmice standardno već ili tu večer ili dan kasnije osvrt nakon utakmice. Evo napišite vi u komentare vaša mišljenja o ovome što Mario Kovačević šuti za medije, da li je to dobro, da li nije, da li vidite neku opasnost potencijalnu u vezi toga ili i vi kao i ja ne vidite neku preveliku dramu oko toga. I evo, cisnite like, subscribe, preplatite se na kanal tko nije tko želi i do sutra, do videa uoči utakmice sa Lilom. Lijepi vam pozdrav iz kišnog Zagreba svima.